Gorki mi je dan ako svalio. I ni meni, samo našem celom selu. Tog utorka 19. veljače 1935. u Sibinju, nedaleko od Slavonskog Broda, protuhrvatski raspoložen režim Kraljevine Jugoslavije poslao je nekolicinu žandara koji su u središtu sela mučki ubili 8 hrvatskih seljaka. 2 dana prije u selu se slavio Papin dan. Nakon mise župnik Mihovil Praskić održao je govor koji su prisutni prekidali povicima "Živio Maček, živjela Hrvatska". Bilo je to 3 mjeseca uoči parlamentarnih izbora. Na izbore se spremala i udružena oporba s Vlatkom Mačekom na čelu, koji je imao veliku potporu hrvatskog seljaštva. Pristašama režima to se nije svidjelo, pa su uhitili nekolicinu najglasnijih seljaka. Narod se uznemirio i tražio njihovo puštanje. Najhrabriji iz okolnih sela krenuli su po pravdu u Brod, ali su ih žandari rastjerali pucnjavom. Najgore je bilo u Sibinju, gdje se okupilo oko 150 seljaka. U podne se blizu njih zaustavio automobil iz kojeg su poiskakali naoružani jugožandari vođeni majorom Cvijanovićem. Jedan je seljak viknuo: "Gospodo, nemojte pucati, mi se nećemo tući." Ali to nije pomoglo jer su meci bez upozorenja zviždali na sve strane. Nakon pucnjeve na poprištu je ostalo 8 žrtava, među kojima je bilo ranjenih, no žandari su ih bezočno dotukli udarcima kundaka. Dan poslije, na istočnom ulazu u Brod, ubijeno je još 6 seljaka iz Ruščice i Gornje Vrbe. Nasilnički režim Kraljevine Jugoslavije tu se nije zaustavio. Progonio je i zatvarao seljake, a od ubojica nitko nije nikada odgovarao za zločin. Za poginule u Sibinju, kao i njihovu braću u žrtvi, u Zagrebačkoj katedrali 23. veljače služena misa zadušnica.